Evo kolega Pernar, ja ću se osvrnuti na još jednu stvar koju ste spomenuli, a to su ove RBA zadruge, odnosno kako su navedene u ovom mišljenju austrijske banke Raiffeisen Gruppe. Naime, u ruci imamo 12. svibnja 2016. godine, ove godine, mišljenje upućeno predsjedniku Hrvatskog sabora, tada je to bio gospodin Reiner, kaže među ostalim da se onemogući ilegalno djelovanje stranih pravnih osoba na teritoriju Republike Hrvatske te da se onemogući provođenje ovrha na nekretninama i deložacija, odnosno da bez odgađanja donese odluku kojom se obustavlja provođenje ovrha i deložacija strane austrijskih banaka Raiffeisen Gruppe nad nekretninama građana, korisnika spornih kredita, do okončanja istražnih radnji i sudskih postupaka pokrenutih na temelju privatnih tužbi građana i utvrđivanja zakonitosti financijskog posredovanja, poslovanja i kreditnih odnosa, a u svrhu zaštite hrvatskih građana i utvrđivanja kaznene odgovornosti sudionika u ovim pravnim poslovima. I tu se sad navode neki zakoni, među ostalim onaj o potrošačkom kreditiranju koji sam jučer rekao u stanci u ime kluba. I na kraju je potpis gospodina premijera, još uvijek aktualnog još koji sat, Tihomira Oreškovića. Prema tome, pitam i sadašnjeg ministra i budućeg ministra Šprlju, zašto se nije postupilo po ovome mišljenju, možda bi evo ova današnja obitelj ostala u svome domu. Evo, hvala. Zahvaljujem se kolegi Sinčiću što je još jednom ukazao na to da su zapravo ovrhe koje provode ilegalne RBA zadruge trebale biti obustavljene. Međutim, mi vidimo da je zakon jedno, a da je praksa drugo. I da se zapravo zakon krši, a osnovna parola za kršenje zakona je da mora postojati pravna država. Znači, kad smo mi ukazali na nelegalnost samog postupka, na to da je zakonom o potrošačkom kreditiranju takve radnje su trebale biti obustavljene, kad smo tijelima došli tamo spriječiti, gospodin Plenković kaže da pravna država mora funkcionirati. Ako je ovo pravna država i ako su ovo metode kojima vlada namjerava uspostavljati pravo i pravdu, onda je uistinu budućnost naših građana crna. I moja iskrena nada da će pravna država konačno profunkcionirati, odnosno da se ovakve stvari kao današnja sramotna deložacija i uhićenje naših kolega u budućnosti više neće ponavljati. Također bih htio reći da bi bilo sramotno da je na vlasti gospodin Sinčić, a da gospodina Plenkovića policija nosi i odnosi. To bi bila sramota. Zato jer je gospodin Plenković saborski zastupnik, odnosno ima zaštitu. Znači, apeliram još jednom na policiju da napokon štiti zastupnike i njihova prava. Jer mi nismo ovdje u svoje ime, ne govorimo u ime samih sebe, već govorimo u ime građana. I građani nam nisu dali imunitet zato jer, ne znam, je njima bilo u životu dosadno, već upravo zato da nas zaštiti od postupaka eventualnih, represivnih od strane vlasti spram nas kao predstavnika opozicije. I apeliram da se prekinu ovog trena svi politički montirani postupci koje ova vlada provodi protiv svih pripadnika opozicije. Hvala.